Dobar dan, ja sam Ludek. Ja sam klaun, a u stvari sam doktor klaun. Klaun doktor, Ludek. I došao sam ovdje sa svojim kolegama, klaunovima, doktorima na jednu redovnu vizitu u ovim bolničkim odajama. Znate, mi vam posjećujemo djecu u bolnicama i sve ih posjetimo uglavnom. Idemo od krova pa do podruma, sve. Mi tako već redovno skoro 3,5, odnosno 3 godine smo u stvari navršili negdje krajem prošle godine, u listopadu recimo konkretno. I tako da smo 3 godine kontinuirano u posjetama, a taj niz se nastavlja, tako da smo mi evo do sad uspjeli cijelih više od 22.000 djece obići diljem Hrvatske, a najviše se to odnosi na bolnice u Zagrebu, pa onda eto nas i u Rijeci gdje smo već godinu dana prisutni i također u Osijeku. Ostale bolnice u Hrvatskoj, a ima nekakvih 40-ak odjela po cijeloj Hrvatskoj, odemo povremeno pa nekad gostujemo, nekad negdje, zavisi gdje nas pozovu i gdje se eto, je velika potreba za nama. Koliko se već klaunova uključilo u tu akciju? Trenutno nas je 13, ono je jedan sretan okrugli broj 13 klaunova, a sa tendencijom na više. Od uvijek sam htjela postati klaun i kad sam vidjela da zapravo pratila sam Crvene noseve i kad sam vidjela da je audicija u Rijeci, oduševila sam se i prijavila i zapravo uopće nisam znala šta me čeka. I zapravo svakim danom je sve zanimljivije, bolje i ljepše. Klaun znači puno rada na sebi, puno ulaganja u edukaciju samog sebe kao klauna, a za djecu znači radost, veselje i zapravo taj osmijeh koji sam zapravo doživjela za Valentinovo, smo išli po bolnicama, to je bio dan malignih bolesti i zapravo sam prvi put išla kao prvi klaun i osjetila sam šta je to kad dobiješ osmijeh od djeteta. To je nešto zapravo neopisiva sreća koja mi daje energiju da nastavim ovaj predivan posao. Volio bih ovom prilikom i najaviti jednu specijalnu ekskluzivu. Naime, u Rijeci 6.3. održavamo audiciju, radionicu audiciju gdje pozivamo sve zainteresirane da nam se pridruže, a 1-2 će eto imati tu čast i veselje biti dio našeg tima ostatak svog života.